Idemo, pozdravimo naše momke! Koji su nakon 22 godine vratili Petković, tamo gdje pripada, u prvu hrvatsku ligu. I dogodine na dobili ih mnoge radosti u naš grad. Svaki vikend. Amo! Čestitke našem predsjedniku, treneru, sportskom direktoru. Našim momcima, amo svi zajedno, Matković! Vrijeme smo vječni, to vrijeme smo pomoćni, ura za novu pobjedu, amo Ivane!